I mi ovdje kažemo koju riječ da se prisjetimo ovog mladog čovjeka koji je ubijen u Istanbulu i on je naš Bejkovčanin. Samo je rođen u Zadru i on je došao u kolonu i on je imao tek nekoliko godina kad je došao ovamo 95. Izgubio je oca 92. godine, izgubio je ujaka 95. godine. Jedna nevjerovatna priča. On je bio Hrvat, naš, iz Bejkovačke opštine, ali je bio pravi čovjek. Ostao je sa Srbima, dijelio je sudbinu sa Srbima. Najvjerovatnije da su ga Srbi ubili, ako nikad to ubistvo nije razriješeno do kraja. I taj dečko ima mnogo razloga da ne voli ni Srbe, ni Srbiju, ni Zvijezdu, ni bilo šta. A vidjeli ste da je ušao u legendu i da je taj svoj put platio veoma skupo životom, ali životom i oca i ujaka. Eto, to smo mi krajišli.